Pauza, stara kuća stoji sama, usamljeni stražar protiv pustošenja vremena i vremenskih nepogoda. Njezino potamnjelo kamenje šapuće priče o zaboravljenim životima i neizrečenim tugama. To je mjesto gdje sjene plešu s vjetrom, a sam zrak kao da zadržava dah, iščekujući neki neviđeni događaj. Tamni obris pod grimiznim lišćem crvenog hrasta. Ovo drevno stablo sa svojim kvrgavim granama koje sežu poput koštanih ruku, dominira krajolikom, bacajući zlokobnu sjenu na kuću ispod. Lišće neprirodno, vječno grimizno, kao da pulsira vlastitim životom, u oštrom kontrastu s prigušenim tonovima okolnog okoliša. Mještani je zovu kuća pod crvenim hrastom, ime koje se šapuće s mješavinom straha i poštovanja, oznaka koja nosi težinu generacija folklora i praznovjerja. To je mjesto o kojem se govori prigušenim glasom, znamenitost koju izbjegavaju oni koji cijene svoj mir. Ovo nije samo obično drvo, to je živi entitet, tihi promatrač koji je svjedočio bezbrojnim godišnjim dobima i upio bol i patnju zemlje. Njegova kora je urezana pričama prošlosti, putokazom tuge i očaja. Njegovo krvavo crveno lišće nikada se ne mijenja, bez obzira na godišnje doba. Ljeto, zima, proljeće ili jesen ostaju stalni, uznemirujući podsjetnik na tamu koja prožima ovo mjesto. Oni su simbol vječne tuge koja se drži kuće i zemlje oko nje. Kažu da korijenje pije tugu, izvlačeći je iz dubina zemlje, hraneći se očajem koji lebdi u zraku, ne zemlju. Samo tlo je neplodno, beživotno, kao da sama zemlja odbija svaki pokušaj rasta ili obnove. To je mjesto gdje nada vene i umire, ostavljajući samo gorak okus žaljenja. Zrak je težak, gust od mirisa truleži, slatkastog mirisa koji nagovještava nešto davno prošlo. To je miris koji se lijepi za odjeću, kožu, stalni podsjetnik na nadiruću trulež. I nešto metalno, poput starih novčića, slab, podzemni miris koji govori o zaboravljenom bogatstvu i izgubljenim srećama. Možda ostaci života proživljenog i izgubljenog unutar tih raspadajućih zidova. Šaputanja progone noć ovdje, nošena vjetrom, šušteći kroz grimizno lišće, zbor izgubljenih duša koje traže utjehu. Tužna, molečiva, dižući se iz samog tla, kao da sama zemlja vapi u agoniji. To nisu šaputanja živih, već odjeci mrtvih, zauvijek zarobljenih unutar ovog ukletog mjesta. Tišina između njih je gora, napeta pauza ispunjena neizrečenim strahom, praznina koja kao da pojačava okolnu tamu, ispunjena osjećajem da nešto promatra s praznih prozora. Oči koje probijaju tamu, promatraju svaki vaš pokret, prosuđuju vaše namjere. Možete osjetiti njihov pogled, hladan i nepokolebljiv, čak i kad ih ne možete vidjeti. Ovdje je veo između svjetova tanak. Prepreka između živih i mrtvih je krhka, lako ju probijaju oni koji se usude prijeći prag. Put do vrata je zagušen trnjem, zamršena mreža oštrih, nemilosrdnih grana koje kao da sežu i hvataju vas dok prolazite. Kao da vas sama kuća želi zadržati vani, ljubomorno čuvajući svoje tajne, odbijajući se predati znatiželjnim očima stranaca. Ovo nije samo napuštena zgrada, to je spremište boli, posuda ispunjena odjecima prošlih tragedija. To je mjesto duboke tuge i zle prisutnosti, opipljive tame koja se drži samog kamenja kuće. Mjesto gdje noćne more postaju stvarnost. Mještani ga izbjegavaju nakon mraka, kloneći se njegove zlokobne prisutnosti, ubrzavajući korak dok prolaze, upozoravajući svoju djecu da se drže podalje, da ih ne bi privukla tama koja prebiva unutra. Uče ih priče, legende, razloge zašto se ovo mjesto treba bojati. Vjeruju da je demon rođen iz stoljetnog prokletstva, zlonamjerni entitet potaknut mržnjom i očajem, vezan za kuću, okovan za njezine zidove, zauvijek zarobljen unutar njezina propadajućeg zagrljaja. Ovdje smo da se suočimo s tamom koja buja pod crvenim hrastom, da se suočimo sa zlom koje se gnoji unutar tih zidova. Ovdje smo da shvatimo njezinu tajnu, da razotkrijemo misterij koji obavija ovo mjesto strahom i tugom, i možda da konačno donesemo mir izmučenim dušama, zarobljenim unutra. Amel je novinar koji lovi duhove, a ne naslove. Privlače ga ukleta mjesta, traži istinu iza priča. Kuća pod crvenim hrastom mu je na pameti od kad je bio dijete. Za razliku od drugih priča, ova mu se čini osobnom, sjena nad njegovim rodnim gradom. Istražuje sam, vjerujući da najjasniji dokazi dolaze iz suočavanja s stvarima izravno. Večeras ima snažan osjećaj, ovo je više od obične uklete kuće. Provjerava svoj snimač, duboko udahne i zakorači u tamu. Potraga počinje. Da bi se uistinu razumjela dubina zla koje prožima ovo mjesto, da bi se osjetila težina tame koja se drži ovih zidova. Trebate znati Ajšinu priču.
Priču urezanu krvlju i tugom, prenošenu generacijama u prigušenim šapatima i uplašenim pogledima. To je priča o nepravdi, o boli i o kletvi koja odbija biti ušutkana. Prije mnogo stoljeća, u vremenu kada je vladalo praznovjerje i strah bio stalni pratilac. Ajša je bila iscijeliteljica, žena zemlje, vješta u drevnim načinima liječenja tijela i smirivanja duše. Svoje znanje bilja i lijekova koristila je kako bi ublažila patnju onih oko sebe. Ali njezini darovi su bili iskrivljeni, pogrešno shvaćeni i optužili su je za vještičarenje uplašeni seljani, čiji su umovi bili zatrovani strahom i neznanjem. Njezino znanje su vidjeli kao prijetnju, njezinu dobrotu kao prijevaru. Tijekom kuge, kada je smrt harala ulicama i obitelji bile razorene bolešću, očaj se pretvorio u nasilje. Seljani, obuzeti tugom i užasom, tražili su žrtvenog jarca za svoju patnju. U svom slijepom bijesu, izvukli su je iz njezina doma, njezino svetište je oskvrnjeno, njezin život je nepravedno oduzet. Dok je njezina obitelj bila prisiljena gledati, lica im izobličena užasom i bespomoćnošću, njihovi vapaji izgubljeni u riku rulje. Izrekla je kletvu, posljednji, očajnički čin prkosa protiv nepravde koja ju je proždirala. Njezin duh, slomljen ali neslomljen, nikada se ne bi smirio, zauvijek vezan za ovo mjesto lancima izdaje i osvete. I demon, privučen boli i bijesom, proganjao bi ovu zemlju, hraneći se strahom i očajem onih koji su ostali. Dani nakon njezina pogubljenja, jezivog svjedočanstva o krutnosti seljana, njezin muž i kći pronađeni su mrtvi u svom domu, žrtve zle sile oslobođene Ajšinom kletvom. Njihova lica smrznuta od užasa, tihi vrisak zarobljen zauvijek, jeziv podsjetnik na cijenu nepravde. Kuća je napuštena, ostavljena da trune i propada, spomenik tami koja se ukorijenila u ovoj zemlji. Lišće crvenog hrasta, nijemog svjedoka tragedije, postalo je grimizno na dan Ajšine smrti, boju koju nosi od tada, stalni podsjetnik na prolivenu krv. Svaka obitelj od tada se suočila s tragedijom, svaka generacija proganjana odjecima Ajšine kletve, njihovi životi isprepleteni s tamom koju je oslobodila. Amel dobro poznaje ovu legendu. Posvetio je svoj život razotkrivanju njezinih misterija, proučavajući drevne tekstove i zaboravljene priče. To je temelj njegova istraživanja, pokretačka snaga iza njegove neumorne potrage za istinom, ključ za razumijevanje sila koje djeluju unutar ovih ukletih zidova. On ne ulazi samo u ukletu kuću, on ulazi u vrtlog boli i patnje, mjesto gdje je veo između svjetova tanak i prošlost odbija ostati zakopana. On ulazi u srce stoljetne kletve, mjesto gdje odjeci Ajšine boli još uvijek odjekuju, i gdje demon kojeg je prizvala strpljivo čeka svoju sljedeću žrtvu. Amel stoji pred trulim vratima, baterijska lampa mu je u ruci, zrak je neobično hladan, kuća zuri praznim očima, gurne vrata da se otvore, val propadanja i nešto metalno ga udari. Svaki mu instinkt vrišti da pobjegne, ali on ulazi unutra. Vrata se zatvaraju iza njega, nema vjetra, nema objašnjenja. Zarobljen je, vanjski svijet je nestao, tišina je teška, prekidana samo njegovim lupajućim srcem. Dah mu se magli na hladnoći. Ovo više nije istraga, radi se o preživljavanju. Entitet ga je dočekao, zapečativši izlaz. Čvršće stisne baterijsku lampu i zakorači dublje unutra. Sada vrijede pravila kuće. Amelova baterijska lampa pokazuje sobu zamrznutu u vremenu, koja se raspada. Među neredom pronalazi porculansku lutku u crvenoj haljini. Previše je nova, previše čista. Oči lutke kao da ga optužuju, a dodirivanje je čudno hladno. Iza nje su u zidu urezani oštri mrski simboli. Odaju loš osjećaj, kao prokletstvo. On ih fotografira, ruke mu drhte. Lutka djeluje kao ukleti predmet, ali je zamotava kao dokaz. Njegovo svjetlo zatim pada na veliko tamno ogledalo koje ništa ne pokazuje. To je prazan prostor koji usisava svu nadu. Kuća govori, upozorava ga. Amela privlači ogledalo, čija je površina poput vrtložne rupe. Stoji pred njim, nema odraza, samo tama. Odjednom, demonsko lice se formira u staklu, usta otvorena u tihom vrisku. Vizija se mijenja, kuća gori, figure se uvijaju od boli. Mučnina ga obuzima, posrće unatrag. Vrisak izbija, nije ljudski, odjekuje sa svakog zida. Temperatura naglo pada, njegova svjetiljka se gasi. Traži rezervnu, ruke mu drhte. Vrisak prestaje, zamijenjen zastrašujućom tišinom. Ogledalo je opet samo ogledalo, ali on zna što je vidio. Entitet je pokazao svoj bijes. Tama je živa, igra se s njim. Nema kontrolu. Vizija iz ogledala razbija Amelovo hvaćanje stvarnosti. Hodnici se protežu nestvarno dugo. Šaputanja ga zovu imenom. Pokušava govoriti, ali glas ga izdaje. Očaj ga preuzima, panika ga obuzima.
Izgubljen je u labirintu straha. Entitet napada njegov hraneći se njegovim užasom. Opet vidi demonsko lice, ovaj put u tami. Užas ga preplavljuje, on se ruši. Svijet se rastvara u vriske i tamu. Budi se vani u zoru, povrijeđen i zbunjen. Njegovi dokazi su nestali. Ostala su samo sjećanja. Potresen, Amel trči u kafić, očajan za malo normalnosti. Starac, vidjevši njegovu nevolju, posluša njegovu priču. Na spomen Ajše, starac mu pokaže obiteljsku fotografiju. Amel prepoznaje svoje crte lica u ženi iz prošlosti. Starac otkriva da je ona bila potomak Ajšine sestre, Amelov predak. Kletva nikada nije bila samo na seljanima, ona je u Amelovoj krvi. Sudbina ga je privukla kući, a ne znatiželja. Entitet ga je poznavao. Muka je bila osobna, on je dio tragične priče kuće. Užas je sada potpun, ne može pobjeći, kletva živi u njemu. Pauza. Te noći tama se spustila na grad, dublja od bilo koje sjene koju je bacila drevna crvena hrastina. Zrak je postao težak, nabijen nevidljivom energijom, opipljivim osjećajem straha koji se uvukao u same kosti mještana. Kuća pod crvenom hrastinom, mjesto o kojem se generacijama šaptalo, planula je. Nije to bio samo požar, bio je to pakao, bijesna zvijer koja je proždirala sve pred sobom. Vatra je gorjela neprirodnom žestinom, prkoseći zakonima prirode. Puketao je i urlao gotovo osjetilnom glađu, kao da ga je potaknulo nešto mnogo zlokobnije od drva i kisika. Boje su se promijenile u krvavo crvenu, užasan prizor koji je noćno nebo obojio nijansama pakla. Plamenovi su pulsirali nesvetim svjetlom, bacajući duge, plešuće sjene koje su se činile da se uvijaju vlastitim životom. Mještani su gledali opčinjeni i užasnuti, kako se ukleta znamenitost, simbol mračne povijesti njihova grada, uništava u plamenu nesvete vatre. Stajali su kao tihi svjedoci uništenja, a kolektivni osjećaj nelagode obuzeo ih je. Na prozoru na katu stajala je figura, tamna silueta naspram sjaja pakla. Bio je to prolazan pogled, fantomska prisutnost, koja je naježila one koji su je vidjeli. Neki kažu da je to bila žena, možda izmučeni duh prošle stanovnice, drugi demon, manifestacija zla koje je tako dugo gnojilo unutar tih zidova. A neki kažu, s jezivom sigurnošću, da je to bio sam Amel, zarobljen u srcu pakla, prožet samim zlom koje je pokušavao pobijediti. Do jutra su ostali samo pepeo, pusto svjedočanstvo noćnog vatrenog uništenja. Zrak je bio gust od mirisa dima i gorkog okusa gubitka. Crveni hrast, nekad veličanstveni stražar, sada je bio spaljena ljuska, kosturni podsjetnik na zlo koje se ukorijenilo pod njegovim granama. Amel je nestao, bez traga, bez objašnjenja. Jednostavno je otišao, progutan misterijom koju je tako očajnički pokušavao razotkriti. Njegov automobil i stan bili su netaknuti, zamrznuti u vremenu, kao da je jednostavno na trenutak otišao, ostavljajući za sobom život koji nikada neće biti nastavljen. Tjednima kasnije, dok se grad polako oporavljao od traume, dijete igrajući se blizu ruševina, pronašlo je porculansku lutku, napola zakopanu u pepelu. Bila je odjevena u crvenu haljinu, prskanje živopisne boje naspram monokromnog krajolika uništenja, jeziv podsjetnik na grimizni sjaj vatre. Njezine oči, hladne i staklaste, činile su se da znaju, da čuvaju tajnu koja je prelazila granice nevinosti i djetinjstva. Lutka je bila jedini trag, jedini preostali dio slagalice Amelove istrage, tihi svjedok užasa koji su se odigrali. Kuća je nestala, svedena na prah i sjećanja, ali zlo ostaje, prisutnost koja se drži zemlje, čekajući svoju sljedeću priliku. Kletva nije uništena vatrom, samo je prenesena na novu posudu, novu žrtvu, nastavljajući ciklus tame. Priča čeka, uspavana ali ne poražena, da je preuzme sljedeća osoba, da se spotakne u njezinu mrežu obmane i očaja. Nasljeđe nije gotovo, samo je pauzirano, čeka da ga nastavi nesuđena duša, zauvijek vezana za kuću pod crvenim hrastom.